nama je i djevojka o kojoj se i protiv njezine volje, uvjeravam vas, već počelo pričati u medijima. Molim vas, toplim pljeskom podržite Jasminu Klarić, pjevačicu čudesnog glasa, koju smo pronašli na posve neočekivanom mjestu. Dame i gospodo, posebno iznenađenje u steli. Halid Bešlić. Ja sam večeras prateći vokal Jasmini, a cura je čudo, zar ne? I naš pozdrav Ostrica. Ima jedna grana na kojoj se ptice sastaju. Sa razgovora malo treba ti ja da se desi čarolija, jer se desit mora, netko želi odozgora. Idem se ja presvući za svoj nastup. Ako još ikoga uopće zanima. Malo sunca boja, poljubaca razgovora. malo treba ti ja da se desi Čarolija, jer se desit mora, netko želi odozgora. nije zlato, ali sija, život nije čarolija, malo sunca boja, poljubaca razgovora. Malo treba ti ja da se desi čarolija,
Jasmina, kad je muzika u pitanju, mi smo nepobjedivi. Vidi se da si naša. Vidi se iz aviona. Ali, Amar je ipak najbolji pjevač. Jest da pjeva srca, ne za novac. Zato nema karijere. Međutim, ima nasljednicu. A ti imaš karijeru.